Znači, čuvaj prst uvijek. Ono stop čisto drž tamo. Neću? Sad krstoji. Da, sad se ništa ne vidi. Gore kad dođe. Ne smije ruka biti zaparač, uvijek trči dole. Odavde gore ništa ne smije biti. Ovdje, ovdje. Ne smije sam van dirati. Safety off. A ti si ga trnio on? Nije, dobro. Ne moraš jače prići. Dobar. Neće ovdje. Nisam svina. Gruha, dobro, ovo. To je niska bila. Nije to je možda. Pogađam. Nema više momak.